Da, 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 samo da dođu. Hvala. Raseljenih diljem Hrvatske i svijeta. Članstvo Eko radionica njeguju dakle ručni rad, uspletanje, vezanje, heklanje, sakupljanje starina koje izlažu na raznim manifestacijama. Redovito sudjeluju na županijskoj smotri folklora u Otošcu, te na svim važnim događanjima u svome kraju. Na našoj smotri predstavljaju se programom o djevojko da bi moja bila, ojkan i primjer žensko pjevanje pod bas, biračko kolo paun i deraveš. Dobro nam došli i toko pozdrav široko kula. Oh.
Okay. Nastavak je Baričević zajedno i sad stoljeća.